A on je bio jedan strašno hrabar čovjek, jer kad promislim negde 74.5. kad je on došao u Zagreb, to je bila ogromna hrabrost, on je došao u grad u kojem skoro nikog nije poznao, otišao od svoje obitelji i došao je ovdje, nije znao jezik, nije znao grad. Posle grad upoznao jer ja mislim da nije bilo kvarta u Zagrebu u kojem Aki nije bio u nekom podstanarskom stanu. I nikad nije zaboravio svoje Skoplje, iz njega je donio tu svoju genijalnu muzikalnost, ali je postao pravi Zagrebčanin i enoga u Aleji Velikana. On se nije uklopio u grad, on je dotirao do toga da grad predstavlja. 47 godina, pazite, to je puno više nego radni vijek. 47 godina je trajala između ostalog i ova simbioza između Husa kao autora i njega kao izvođača. To je raritet i u svjetskim okvirima. 47 godina neprekinuto prijateljstvo. U njegovom slučaju čovjek koji je prešao toliku emotivnu kilometražu tijekom svog vijeka, vjerojatno nešto što prosječan čovjek je prošao za 300 godina, to je nažalost moralo ostaviti traga na njegovom srcu. Danas se nažalost opraštamo velikog pjevača, velikog frontmana, larger than life persone na stage-u, pripovjedača, čovjeka koji je ispričao sve naše životne priče, ali najbitnije od svega, praštamo se od velikog čovjeka i nadam se da smo nešto svi ovime naučili i da će se barem jednom u sljedećih 500 godina pojaviti neko ko će u 75 kila pune pozitive i ljubavi to znati također i prenijeti. Ko je njega mogu zamisliti kao starčića na klupi kako hrani vol? To je bila neka slika, šta? To nije njegova sudbina. Sudbina ovakvih zvijezda je da odu u tim mega eksplozijama. Iako da se mene pita, ja bih volio da u tom nekom parku, na toj nekoj klupi sjedimo ko starčići, da nam ova mlađarija iz benda dolazi u posjete, a da se mi svađamo što je, kako je, kada bilo. Nažalost, evo, tako je, kako je. Utješno je da u ovim zadnjim trenucima se vidilo do koje mjere su ga ljudi volili i poštovali, jer svi smo mi, bez obzira na fasadu koju nosimo i pompozni nastup, bili nesigurni u sebe, Jaki je bio nesiguran u sebe, uvijek je prije koncerta ne stajao i imao je neku tremu. Mislim da je ovo konačna potvrda da su ga ljudi zaista voljeli i da će dugo, dugo, dugo ostati u svim sjećanjima. Hvala vam.